Upravo sam završio skoro tročasovni razgovor sa predsjednikom Europskog savjeta, gospodinom Michelom. Poruke su jasne. Mislim da ih ne smijemo relativizovati i ne smijemo ih umanjivati. Došao sam ovdje da pošaljem također jasnu poruku u ime građana Crne Gore da Crna Gora ne smije da propusti ovu priliku koja nam se ukazala i da moramo sve da uradimo kako bismo u narednom periodu što prije postali punopravna članica Europske unije. Zbog boljih života svih građana u Crnoj Gori. Ja sam prenio i predsjedniku Michelu uvjerenje da su građani u Crnoj Gori oni koji su zainteresovani da Crna Gora što prije postane članica Europske unije i da nikakvi mali partijski interes ili partijske trgovine ne smiju tome da stanu na put. Europska unija je naš strateški partner, naš prijatelj. Zahvalio sam se predsjedniku Michelu na svemu što je i Europski savjet sa svih 27 lidera, ali i Europska komisija u prethodnom periodu uradili kako bi Crna Gora upravo prošle sedmice dobila pozitivan IBAR. I ovu priliku ne smijemo prokockati. Tako da to su nekako zajedničke poruke oko kojih smo se složili i predsjednik Michel i ja.